Ivana, kakav će biti rezultat hrvatske reprezentacije na svjetskom prvenstvu i da li možemo ponoviti uspjeh iz Rusije? Pa ja se nadam da nećemo ponoviti uspjeh iz Rusije, nego da ćemo uzeti zlato koje su nam Francuzi zadnji put u Rusiji uzeli. Kako se nosiš sa svojim uspjehom, to je da si najseksi navijačica na ovom svjetskom prvenstvu? Pa, ponosna sam, što da kažem. Jer te slava promijenila? Ne, nikad. Kakav ti je sad život, ti živiš, radiš u Njemačkoj, Hrvatskoj, SAD-u? Pa, meni je baza u Zagrebu bila, ali sad sam dobila radnu vizu za Ameriku, tako da nakon Katra idem za Ameriku, gdje ću također raditi, ali svakako ostaje i evropsko tržište za posao. Ko ti se najviše sviđa u hrvatskoj reprezentaciji od igrača? Da li imaš neke simpatije, neko posebno voliš? Pa nemam simpatije, ali favoriziram Luku Modrića jer je najbolji. Šta bi htjela hrvatskoj reprezentaciji poručiti prije utakmice s Belgijom? Pa ništa, da igraju ko nakon prvog gola sa Kanadom. Ivana, hvala ti lijepo, vidimo se, uživaj u Katru. Hvala vama.